Srdačan pozdrav, dragi gledaoci. Moje ime je Neira Borovačkić, a vi gledate emisiju Studentski dani. U prilogu koji slijedi saznaćemo kolika je povezanost čovjeka sa knjigom, te da li je napredak tehnologije utjecao na tu povezanost. Da li je čitanje zaista postalo rijetkost i da li mladi prije biraju mobilne uređaje od knjige? U čitaonici Filozofskog fakulteta u Tuzli mladi dijele jednako ljubav prema knjizi, što je bio i povod za otvaranje studentskog kluba Razgovorša. U nastavku poslušajmo njihovu priču. Moje ime je Umidina Hrnić, dolazim iz Zenice, studentica sam prve godine odsjeka žurnalistike na Filozofskom fakultetu u Tuzli. Radujem što imam ovaj kutak, to je čitaonicu gdje mogu da provodim svoje slobodno vrijeme i spremam ispite. Također sam članica kluba čitatelja Razgovorša gdje svake sedmice razgovaramo o prethodno pročitanoj knjizi. Ovaj klub namijenjen je ljubiteljima knjige od komunikološke preko filozofske, književne, psihološke do sociološke orijentacije. Do sad smo čitali mnogo knjiga iz filozofije, književnosti, romane, pripovjetke, pjesme, poeziju, ali dosta, ne znam, iz psihologije. Evo sad smo imali jednu knjigu iz ekonomije, dakle mijenja se to gradivo u suštini kako predložimo i kako mi sami to izaberemo. Ako se pitate kakva je situacija sa brojem članova? Imamo nekih možda 7 članova koji su, čini mi se, nekako od početka tu, nekad ne dođu, nekad dođu i uvijek se pojavljuju neki novi članovi, neki stari, ali odlaze, neki završe fakultet pa tako i odu, a neki ostaju i poslije fakulteta, zbog čega nam je posebno drago. Mislim da je ovo jedan klub koji sigurno zavređuje pažnju i gdje bi u suštini trebalo animirati javnost. Mi smo to učinili već nekoliko puta, tako da se nadam evo da ćemo imati i nove članove i da ćemo uspjeti i još više jeli knjiga da pročitamo, da ćemo još duže trajati. Na različite načine mladi saznaju za ovaj klub i rado postaju dio njega. Đorđetova priča ide ovako. Gledaj se slučajno, došao sam po jednu knjigu, tako, ali ostao sam sa kolegicama da diskutujemo o kapitalizmu, to je jedna tema tako koja nas okružuje, tako da sam morao ja da kažem koju. Neki pak ostanu dio fakulteta i nakon što ga završe. Vrlo je razumno da ću ja biti član Razgovorša obzirom da su knjige u pitanju, a ja sam završila filozofiju i sociologiju, to se uvijek mnogo čita i uvijek se mnogo više promišlja. Ovo je idealna situacija, odnosno idealno kupljanje, da jednostavno svi kažemo ono što mislimo o nekoj knjizi sa svog aspekta, bilo to filozofsko, bilo to komunikološko, bilo to pedagoško, psihološko. Vrlo je zanimljivo, recimo, da vidite različita mišljenja ljudi koji su iz različitih domena. Danas je teško naći krug ljudi koji razgovara o knjizi, voli pisanu riječ i želi čuti onoga drugog kako misli i promišlja. Ipak, Razgovorša je dokaz da bez obzira na sve to nije nemoguće i da će se oni koji voli knjigu uvijek pronaći.